Мало, Макс, Маку, Макс. Пёс. Правильно, купил, что я не знаю. Djed je posadio luk. A nije ga dočekao. Nisam poznao ovo vrednijeg čovjeka. Vrednijeg sana. Do 90. godine, do svoje smrti. On je ovdje hašao, imao nikoliki vrt. Bio je stvarno vrijedan insan. Sve ovo on sam radio, s 90 godina. Bio borac, pravi. Evo je malo u Srbniku, kod osnovne škole. Ovdje je prije podne kad Stečićem igrao košarki. Kad sam bio mlađi. Teren za mali nogomet. Ovdje bi se održavali noćni turniri. Održavaju se i dan danas, baš bude lijepo. Ovo je centar grada Srebrenika, iako mi je zovemo Korzo. Znači, ovdje je pizzerija Hambi. Tu pravi najbolje domaće lepine. Tu često jede i mogu bi se vam preporučiti. Trenutno se nalazim na mojoj djedovini. Ovdje. Nešto sam lijepo primijetio. Vidite li ovu jabuku? Januar mjesec. Ona je tu. Sad ću ja ufatiti nju. Evo je. Nju nije potrebno ni prati. Ona nikad nije priskana. Domaća. I zadjeda. Rahmet i ostalo. Ima je još na drvetu. Djedovina moja. Osta prazna kuća. Nažalost. Kod nas Bošnjaka je tradicija da najmlađi sin ostane u kući, da živi s roditeljima. Pa, ako bi roditelji preselili, sin bi nastavio sa svojom familijom da živi u toj kući, da je održaje, da radi na imanju. Ali danas, nažalost, većina nas je rasuto po svijetu. Tako da imanja i sve ove ljepote ostadoše iza nas.
mi patimo za ovim, za ovim ljepotama. I teško nam je, zato što ne pripadamo ni tamo, a ni ovamo. Ja sam s 12 godina otišao iz ove kuće. Sad mi je 32, 20 godina znači. Ali, kako da kažem, mene stvarno vuče ovdje. Iako sam tamo odrastao. I tam mi je život i familija. I familija, i djeca, i žena, i mati, i otac, i sve. Mene svaki godini, mjeseca, dan, sve me vuče više ovamo. Zato što se sjetim lijepi dječji dana. Kad smo baš na ovom brdu se igrali kod djeca, rođaci, sela, drugog, drugarice. Kad smo pravili strijele, kopljad, pračke, vatre palili, pa nekad i tuđa sijena. Pa bi išli u trešnje, u jabuke, u šljive. Sve su to lijepa sjećanja. I ne mogu vam opisati ovu ljepotu ovdje. Ovo brdo mi zovemo Stranač. Ovdje smo se igrali kao djeca. Palili vatre, igrali žmire i ganje. Slavili 1. maj. Evo Čukice, nekog ne znam čiji je. Čuki, ovo je od rođaka. Zvao me rođak na Viber pa mi prekide video. Htio sam nakratko stvarno da vam pokažem odakle sam ja. Ne može kamera snimiti šta oko može vidjeti. Ne mogu vam opisati koji je ovo vidikovac. Sad je zima, januar mjesec. Sad će da se smrkne uskoro. Pa se ne može baš vidjeti ta ljepota. Ta čarka, sve i zeleniji. Moje selo Čekanić. Ovim pravcem se otprilike barem 50 km vazdušne linije se vidi. Ljepota, ljepota, ljepota. Čuko. Čuki. Čisti. Kad ne možemo mi uživati u ovim ljepotama, nek uživa Čuk. Mi za psa kažemo Čuk. Sijeno. Ovdje je moj tečo Ervin. Zapalio sijeno. Igrali se, kaže. Bilo je puno i belaja ovdje. Lijepa vikendica. Gdje se lode okupljaju. Štivik. Djedova kuća. Nek moj rahmet duši. Ostaće vječno u mojim sjećanjima. Thank you.
kako kaže Edo majka, kaže, preplivao sam Savu, imao sreću pravo. Evo nas, prelazimo granicu Bosne i prelazimo u Hrvatsku, u Evropsku uniju. Kiša pada, trava raste, gora zelena. Sretno Bosna. Do sljedećeg puta kod. Ušao sam u Austriju, u prelijepe Alpe. Ima dosta snijega. Stvarno prelijepo. Lijepo vrijeme, ali imala ste peri vani. Samo da uživa u ovdje proti, da se divio.